Poštovani gledatelji, dobrodošli u Aktualnu Hrvatsku. Vlada je ovaj tjedan predstavila paket pomoći građanima u nadolazećoj jeseni. U paketu se nalaze mjere ograničenja cijena određenih namirnica, zaštita od raste cijena energenata, te brojne vrste pomoći i subvencija građanima i gospodarstvenicima. Paket su nazvali snažnim, pravednim i sveobuhvatnim, čija je vrijednost veća od 21 milijardu kuna. Najveći dio paketa odlazi na ograničenje cijena struje i toplinske energije, gotovo 6 milijardi kuna. Čak prvih 20 točaka sjednice vlade bilo je posvećeno mjerama pomoći građanima i gospodarstvenicima. Paket je usmjeren na pomoć zaposlenim i nezaposlenim osobama, poduzetnicima, poljoprivrednicima, ribarima, prijevoznicima, studentima, umirovljenicima, kao i za zelenu tranziciju, uštedu energije i jačanje energetske neovisnosti, a u nastavku poslušamo predsjednika vlade Andreja Plenkovića. Današnja sjednica vlade posvećena je jesenskom paketu mjera za zaštitu kućanstava i gospodarstva od rasta cijena, pa ćemo čak prvih 20 točaka današnje sjednice vlade posvetiti upravo ovom paketu, paketu koji je vlada pripremala sa ciljem zaštite naših građana, zaštite našeg gospodarstva, naših institucija, funkcioniranja društva i ponovno idemo za jednom snažnom intervencijom kao što smo to uvijek činili do sada na dobrobit Hrvatske, na dobrobit naših građana i na dobrobit gospodarstva. Dopustite mi da danas umjesto onog uobičajenog uvoda koji se odnosi na aktualna zbivanja izložim jednu prezentaciju kao uvod u točke sjednice vlade koja će na sustavan i sveobuhvatan način hrvatskoj javnosti predstaviti kontekst u kojem se nalazimo, realnu situaciju i naravno mjere koje poduzimamo kako bismo pomogli našim građanima i našem gospodarstvu. Najprije da osvijestimo da se nalazimo u vremenu velikih globalnih poremećaja, gdje su brojni uzroci ove energetske krize i rasta cijena. Nedvojbeno, glavni i ključni razlog je ruska agresija na Ukrajinu, koja je izazvala i poremećaj u opskrbi energenata i u opskrbi hrane, te je trajno, naravno, i politički narušila odnose Zapada i Rusije. Pritom, klimatske promjene, koje su sve izraženije, gdje bilježimo rekordne suše, razorne poplave, pridonose poskupljenju i hrane i energije. Također vidjeli smo da zbog nastavka pandemije COVID-19 Kina kao jedna od najvećih zemalja svijeta, ujedno jedno veliko pulsirajuće gospodarstvo, je značajno usporilo proizvodnju te je time došlo do poremećaja svjetske trgovine. Ujedno, nakon 2 godine pandemije, zabilježen je i snažan gospodarski rast koji je dodatno povećao i neravnotežu između velike potražnje i nedovoljne ponude. To je jedan od razloga zašto su cijene na tržištima, na burzama tako visoke. Koji je odgovor vlade na globalnu energetsku krizu? Ja sam u nekoliko dosadašnjih javnih nastupa govorio o 3 elementa koji su bitni da karakterizira ovaj naš paket. Prvo da je snažan, drugo da je pravedan i treće da je sveobuhvatan. Snažan je zato da očuva standard građana, da osigura funkcioniranje javnih ustanova, da zadrži visok rast gospodarstva. Podsjećam, prvi kvartal rast od 7%, drugi kvartal rast od 7,7%, izvrsna turistička sezona po svim pokazateljima i po dolascima i po noćenjima i po prihodima će pridonijeti da nam rast i u 3. kvartalu, siguran sam, bude jako dobar. Važno je da rast na razini cijele godine, a to će uz ovaj paket se sigurno dogoditi, bude iznad predviđanja, iznad očekivanja. Pravednost ovoga paketa bitna je jer je usmjeren upravo najviše na one koje najviše pogađa rast cijena i kojima je pomoć najpotrebnija i koja pokazuje da društvo, država
funkcionira na temelju načela solidarnosti i distribucije zajedničkih prihoda. Mi ovdje redistribuiramo ono što nam je na raspolaganju na pravedan način. Da damo onima koji u ovakvim okolnostima, ovakve krize bez presedana, bez ovakve intervencije države, bi sigurno imali poteškoće da funkcioniraju normalno kao kućanstva, kao obitelj. To je poruka vlade. Pravednost i solidarnost i pravična redistribucija. Paket je sveobuhvatan zato što ne ostavlja baš nikoga po strani. On, osim kućanstava, direktno cilja na javni i na neprofitni sektor. To ćete vidjeti kada dođemo u ovaj segment koji je najbitniji, a to je ublažavanje cijena energije, i na gospodarstvo. Dakle, nismo smetnuli s uma da oni koji su poduzetni, koji rade, koji su na tržištu, koji plaćaju poreze, koji pridonose napretku hrvatskog društva i kojima isto tako ovaj globalni poremećaj utjecao i na troškove i na proces poslovanja i u konačnici njihovu tržišnu poziciju, nismo zaboravili i njih. Brinemo posebno o ranjivim skupinama, za to smo napravili poseban cjelovit paket koji će, siguran sam, biti adekvatan da se prebrodi ova kriza. Međutim, mi ne zaboravljamo ni dugoročni smjer. Dakle, sveobuhvatnost mora sadržavati važan element, a to je naznaka kuda idemo kao društvo u ovim globalnim okolnostima. A to je ubrzana tranzicija na obnovljive izvore energije. U ovakvoj situaciji gdje su fosilna goriva izrazito poskupila, gdje će ih s vremenom biti sve manje, sva društva koja gledaju napred, vlade koje gledaju dugoročno, idu za tim da ubrzavo ulaganja i mogućnosti korištenja obnovljivih izvora energije. Dolazimo do prvoga dijela našega paketa, a to je ublažavanje rasta cijena energije. Koncentrirali smo se na, prije svega, električnu energiju. Ovdje ćemo krenuti sa kućanstvima. Kada je riječ o kućanstvima, dakle, idemo na ograničene cijene električne energije. Po prosječnoj cijeni od 59 eura megawatt sat za polugodišnju potrošnju do 2500 kilowatt sati. Dakle, ova mjera je fiksirana na razdoblje od 1. listopada do 31. ožujka. Ona pokriva onaj period koji je nama najbitniji, a to je jesensko-zimski period. Dakle, kućanstva koja će potrošiti električne energije u iznosu do 2500 kilovat sati će plaćati do tog iznosa potrošnje 59 eura megavat sat. Ono što potroše povrh 2500 kilovat sati plaćat će po prosječnoj cijeni od 88 eura megavat sat. Ovi prosjeci naravno baziraju se na realnoj potrošnji prosjeka hrvatskih kućanstava i precizne snimke stanja sada. Dakle, nisu ovo neki izmišljeni prosjeci da smo stavili brojeve koji nemaju veze sa realnom potrošnjom. Zbog čega povećanje nakon? Upravo da bismo se vratili na preporuke Vlade Republike Hrvatske iz srpnja, kada smo vrlo jasno rekli okolnosti su do sada neviđene i moramo i štediti. Dakle, ponašati se odgovorno. Onaj ko bude trošio električnu energiju do 2500 kilovat sati, taj će plaćati ovu cijenu od 59, oni koji potroše nešto od toga više idu u razred gdje je cijena kilovat sata, odnosno 88 eura megavat sat. Vrijednost ove mjere, dakle financijska težina je 3,1 milijardu kuna ili 412 milijuna eura. Što se tiče cijene plina, ovdje je isto tako važno podsjetiti da su cijene za kućanstva ograničene do 1. travnja 2023. Dakle, svi naši građani mogu biti mirni, cijene za kućanstva ostaju ograničene do 1. travnja 2023. godine. Podsjećam da nismo donijeli mjere kakve smo donijeli u travnju prošle godine, imali bi, kao što vidite po ovim stupcima, očekivano velik
rast cijena plina, što zbog mjera vlade, što zbog smanjenja PDV-a na 5%, smanjenje plina je praktički bilo neznatno u odnosu na realno stanje na tržištu. Dakle, toplinska energija je vrlo važan segment. Tu je riječ o mjeri koja obuhvaća skoro 160 tisuća kupaca i preko 98% izručene toplinske energije. Idemo za tim da bude nepromijenjena jedinična cijena toplinske energije za sve toplinske sustave u ogrjevnoj sezoni. Dakle, kućanstvima i poduzetnicima u centralnim i zatvorenim toplinskim sustavima ne mijenja se cijena po kilovat satu. Dakle, svi moji dragi sugrađani u gradu Zagrebu koji se griju po sustavu ovom postojećem toplinske energije, ova mjera direktno rješava pitanje da njima neće doći do povećanja cijene grijanja. Dakle, direktno. Vrijednost mjere je 1,475 milijardi kuna, nešto manje od 200 milijuna eura. Dakle, zahvaljujući ovoj mjeri, oni koji su u sustavu toplinske energije, neće im se promijeniti cijena do 31. ožujka, to je praktički do kraja sezone grijanja. Mislim da je ovo najjasnije i najizravnije kakav je efekt ove mjere na proračune naših građana. Dugoročni cilj je poticanje zelene tranzicije i upravo stoga mi želimo prijelaz na energetski učinkovito gospodarstvo. Primjeri financiranja energetske tranzicije su uvođenje novih energetski štedljivih tehnologija, ulaganja u proizvodnju električne energije, toplinske, rashladne energije iz obnovljivih izvora. Imamo poziv iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti vrijedan 1,9 milijardi kuna, dakle 252 milijuna eura. Iznos bespovratnih sredstava koji se može dodijeliti po prijavitelju, mala i srednja poduzeća od 750 tisuća do 7,5 milijuna kuna, srednje kapitalizirana od 2 do 35 milijuna kuna. Krenulo je to sa 1. rujna, ali to je dio ovoga paketa, učinili smo to nekoliko dana ranije, nakon najave ministra gospodarstva, sa ciljem da se svi pripreme za ovaj natječaj da ga iskoriste maksimalno. Imamo i drugi dio našega paketa, o kojem smo također govorili, kojeg smo najavili, a on se odnosi na posebne mjere za ublažavanje rasta cijena i to kroz ograničavanje cijena osnovnih prehrambenih namirnica. Potrošačka košarica je bitna, vidjeli smo da je u proteklih mjeseci zbog ove krize, zbog inflatornih pritisaka došlo do rasta, velikog rasta cijena pojedinih najvažnijih proizvoda koji svako naše kućanstvo koristi. I mi smo stoga nakon vrlo kvalitetnih konzultacija i sa proizvođačima i sa trgovačkim lancima dogovorili da ćemo sljedeće proizvode limitirati. Riječ je o jestivo suncokretovo ulje, dakle cijena koja je bila je 19,99, govorimo o jednoj uprosječenoj cijeni, nove cijene 15,99, minus 20%. Mlijeko sa 2,8% mliječne masti, 9,99 na 7,39, minus od 26%. Glatko brašno sa 8,99 na 5,99, 33%. Oštro brašno sa 8,99 na 6,29, 30%. Bijeli šećer, kristal, sa 9,99 na 7,99, 20%. Pile, dakle cijelo pile, sa 34,99 na 24,99, 28%. Svinjski vrat s kosti sa 37,99 na 24,99, 34%. Svinjska lopatica bez kosti sa 36,99 na 24,99, 32%. Miješano mljeveno meso sa 49,40 na 32,99, 33%. Dakle, ovo je paket kojom ćemo omogućiti da naši sugrađani pojačaju svoju snagu košarice ključnih prehrambenih namirnica u ovoj krizi u jeseni koja dolazi. Vrlo konkretno, vrlo značajno, ukupan efekt, kao što vidite, 30%. Dakle, ukupno bi to bilo primjer sa 217 kuna,
na 151 kunu. Mislim da je to samo po sebi više nego jasno koliki je to doprinos građanima. Kao što sam rekao, uz sve ove mjere koje radimo, uvijek vodimo računa onima najugroženijima u hrvatskom društvu. Onima kojima je potrebno da država svojim mehanizmima solidarnosti pomogne. Riječ je o naknadi za ugrožene kupce energenata, gdje povećavamo tu naknadu. Dakle, broj korisnika je sa 65 ide na 70 tisuća, a povećana mjesečna naknada, sjećate se da smo na proljeće povećali sa 200 na 400 kuna, sada tih 400 dižemo na 500 kuna i time omogućujemo da trošak energije, bilo struje, bilo plina, oni do tog iznosa mogu sa ovom naknadom pokrivati. Također, korisnicima zajamčene minimalne naknade osigurat će se trošak stanovanja, komunalne naknade, grijanja i vodne usluge. Kada kažemo nikog ne ostavljamo po strani, onda ovaj slajd i ova mjera najbolje govori o tome što to znači za one koji su u hrvatskom društvu najugroženiji. Ova mjera naravno trajat će kao i ostalo i većina ostaloga dijela paketa do 31. ožujka. Dolazimo do naših umirovljenika. Čuli smo poruke i Matice i Sindikata umirovljenika, čuli smo poruke naših sugrađana starije dobi, znamo koliko je njihova situacija teška, koliko je njihov položaj nezavidan, stoga smo odlučili ići za mjerom koja je sadržana u jednokratnoj naknadi, dakle energetski dodatak za 690 tisuća umirovljenika s mirovinom do 4.360 kuna. Iznos mjere, dakle financijski efekt ove mjere je 450 milijuna kuna. Onaj koji ima visinu mirovine do 1850 kuna dobit će jednokratnu naknadu od 1200 kuna. Od 1850 do 2350 900 kuna, od 2350 do 3350 600 kuna, od 3350 do 4360 400 kuna. Dakle, još jedna jednokratna naknada koja ide za tim da olakša život naših umirovljenika u kontekstu ovakve energetske prehrambene krize i inflatornih pritisaka, koju treba povezati sa zaista izdašnom indeksacijom koja se upravo u ovom trenutku događa, koja je zaista velika i koja će također se osjetiti na iznosima mirovine naših umirovljenika, govorimo o periodu od 6 mjeseci 2022. godine, a povrh toga idemo sa prijedlogom da se od 1. siječnja 2023. poveća najniža mirovina za 3%, dakle ranije i više nego onih planiranih 1,5%, sad smo to stavili na 3%, obuhvatit će 278 tisuća korisnika, a vrijednost mjere je 200 milijuna kuna. Naravno da vodimo računa i o našim nezaposlenima, riječ je o isplati mjesečnog novčanog primanja za nezaposlene na dan 1. rujna, iznos od 250 kuna, trajanje mjere listopad, studeni, prosinac, vrijednost ove mjere je 65 milijuna kuna. Bilo je to sve u ovotjednom izdanju Aktualne Hrvatske. Lijep pozdrav i ostanite uz Televiziju Jadran.